Idemo, hvala našoj Luci, idemo s turizma na turizam. Sad idemo naravno u Zadarski kraj gdje je jedna općina već postigla, a čini mi se da će uskoro ići i na duplo, milijunto noćenje. Sa nama u studiju je Marino Radović, načelnik općine Vir. Dobar dan i dobro jutro i dobrodošli. Dobar dan vama i pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Ove godine čini mi se da ste ubrzali ovo milijuntno noćenje, da je došlo i ranije nego prošle godine. Pa je, konstantno, zadnjih već par godina, milijunto noćenje ostvarujemo ranije nekoliko dana nego što je to bilo do sada. Evo, mogu reći da na dan 1.8. na 2.8. imali smo oko 1.500.000 noćenja i više od 100.000 dolazaka, tako da od kad postoji e-vizitor sustav, ovo je najbolja sezona. Porast je nekakav i u noćenjima i u dolascima od 5 do 10%. Tako da postoji jedan konstantan rast i to nas posebno veseli. Da. Možemo spomenuti da je milijunto noćenje lani 21. srpnja, znači, tako je, da. Bilo, a preklani 27. Sedmo, tako, tako. Znači još cijeli 8. ostaje za brojanje. Tako je. Tako je. Naravno, 7. mjesec je uvijek, možemo reći, malo jači od 8. mjeseca, ali naravno sve su to turističke brojke i mi radimo konstantno da se i ta sezona pokuša što je više moguće produžiti i da praktički malo maknemo taj pritisak sa špice sezone, jer naravno i u 9. i u 5. mjesecu je i poprilično dobro vrijeme i stvarno se može maksimalno iskoristiti. I kupati, i sunčano je još uvijek. Nije to ko nekad iza Vele Gospe, kako mi zovemo ovdje u Dalmaciji, iza Velike Gospe. Znači, pale bi kiše i onda bi završavala sezona. Pa da, tako, ako se vratimo nekakvih 5 do 10 godina unatrag, tako, iza Velike Gospe, odnosno Vele Gospe, uopće se ne bi razgovaralo ni o turizmu, jednostavno ljudi bi otišli, a sad je ipak to malo drugačije, ali kod nas to nije slučaj, znači ništa se nije desilo slučajno, odnosno ništa se ni u životu ne dešava slučajno. Te naše brojke kojima se ja danas mogu pohvaliti su rezultat dugogodišnjeg rada, dugogodišnjeg ulaganja u turizam kroz i turističke sajmove na svim emitivnim tržištima. Znači, mi nastupamo na tim našim, govorim, emitivnim tržištima, a to su Slovenija, Njemačka, Mađarska, Češka, Slovačka, da smo prisutni na svim tim sajmovima, jer jednostavno bez promocije nema ničega. Znači, promocija, marketing je sve, pogotovo u tom poslu uslužnom, gdje je taj osjećaj nešto što turist, odnosno što čovjek nosi doma i što ga onda opet veže za tu destinaciju, jer naši turisti se vrlo rado vraćaju, prema tome znači da smo na dobrom putu, odnosno da ovo što radimo, da još kroz nekakve vidove unaprijeđujemo, što bi značilo da smo, govorim, stvarno na dobrom putu, odnosno na uspješnom putu. Da. Na turističkim sajmovima Virani idu, ja ću reći, šali sa jakom postavom, jer to ide i klapa, reže se pršuti, znači već malo i gastronomije i pjesme, jel? Naše kulture već se prenese na tim sajmovima. Prije nego što dođu kod nas. Tako je, znači nije to bez veze. Znači, ljudi koji organiziraju i koji radu te sajmove, to su sajmovi u više milijonskim gradovima. Jednostavno, kultura življenja Europljana je malo drugačija, možemo reći, od nas, gdje ljudi posjećuju vrlo rado te sajmove, a naravno onda uz pjesmu, uz nekakvu gastronomiju, lakše se to osjeti, ta čar destinacije. I pa kažu da ljubav prolazi kroz želudac, tako da je to isto jedan vid toga da se osobe onda povezuju na određen način sa tom destinacijom. Da, zasigurno. Jel, naša gastronomija je turistička ponuda. Jel? Tako je. Ja bih još jedne brojke spomenuo, da je tijekom pandemije Vir prvi u Hrvatskoj, jel, 30. srpnja, ako se ne varam, ostvario milijunto noćenje. I da je to zapravo do kraja godine, na kraju godine je bio prvi u Hrvatskoj. Jel?
Tako je, u pandemijskoj, znači odnosno toj kako ćemo nazvati korona godine, 2020. godini Vir je bio, znači nakon cijele godine, prva destinacija u Hrvatskoj. To je stvarno bio vrhunski rezultat za nas, ali ja se mogu pohvaliti da prije te godine, zadnjih također 5-6 godina, je Vir konstantno ili u top 5 ili u top 10 destinacija, tako mislim da ćemo završiti i ove godine u top 10 destinacija. Tako da to je stvarno vrhunski rezultat. Evo mogu navesti jedan primjer, kad sam razgovarao sa nekakvim gostima iz Poljske, kažu zašto ste se odlučili baš da dođete na Vir, pa kaže idemo često u Dalmaciju, volimo prvenstveno Hrvatsku, ali evo kaže gledali smo tih nekakvih prvih 5, 6, 10 destinacija, pa bili smo u Poreču, bili smo u Dubrovniku, ajmo da vidimo što ima na tom Viru i kaže evo stvarno smo zadovoljni zato što je Vir jedna, ajmo reći, plaža, da. Znači gdje vi praktički možete da krenete na zapad, na istok, na sjever ili na jug, vi možete doći na uređenu plažu, znači gdje se možete normalno okupati, a pored toga ima i centralnu plažu gdje je stvarno sve omogućeno, tako da za svakoga ima što želi. Ukoliko neko želi nekakvu privatnost ili možda da je manje ljudi, znači nije problem da dođe u roku 5 minuta na lokaciju. Jer zanimljivost Vira je zapravo da je on samo građevinski pokriven 10-15% možda, jel? Tako je, jedna trećina, ajmo reći, da je pokriven. A ovo drugo je sve, znači čovjek može se na bilo kojem dijelu otoka kupati i doći do njega. Tako je. I poljski putevi su također sagrađeni, može se svugdje proći doći. Da, znači putevi su javni, tako da svaka osoba može doći na taj javni dio, što se kaže, pomorskog dobra i jednostavno biti na plaži. Znači ko voli možda više u prirodu, neko voli uređen, znači praktički za svakoga ima što on želi. Što ali pored toga sunca i mora koje nudi praktički mi svi, mi radimo određene programe. Virsko ljeto već također dugi niz godina, gdje gostuju svi glazbenici koji su poprilično uspješni, koji su u nastajanju i tako dalje, da gostuju na Viru. Praktički nema domaće zvijezde estradne da nije bila na Viru. Tako smo i ove godine također otvorili Virsko ljeto sa Lidijom Bačić. Evo sada u nedjelju nam je Virska noć, koncert grupe Magazin. Evo, imamo petog, znači sutra je proslava vojno-redarstvene akcije Oluje, pjeva Petar Dragojević. Naglasit ću jednu stvar, svi ti koncerti su besplatni. Tako je, znači svi koncerti su besplatni. Za domaće i za goste, jel? Tako je, znači i za jedne i za druge. Znači da svako može doći od 10 sati na centralnu rivu ispred općinske uprave i da se malo zabavi sa prijateljima, sa društvom. Tako da to je također jedan dobar vid, što ste sami rekli, koji je besplatan, jeli imamo puno se danas toga nudi, pa onda kažu besplatno, a vi dođete tamo, onda nekakve karte, ulaznice, ovo ono, to više nije to. Mislim da se treba ljudima omogućiti pored sunca i mora, znači, odnosno i prirode, jer kod nas je još uvijek priroda jako očuvana, more jako čisto, to ljudi stvarno hvale, prepoznaju to, za razliku od nekakvih i susjednih zemalja gdje je stvarno i čistoća na upitne kvalitete. Znači mi pokušavamo stvarno kroz naš komunalni sustav maksimalno odraditi tu sezonu da je maksimalno otok čist, jer problem, nekakav, ne problem, nego vam reći izazov
u upravljanju ovom općinom, a samim time i komunalnim sustavom je taj što vi u sezoni imate otprilike 50.000 ljudi. To kažu da Vir ljeti skoro ne potone koliko ljudi dođe preko ljeta na njega. Morat ćete doći do nas pa da se sami uvjerite, nećemo. Pa ovaj mjesec imate dan općine. Da, pa vas očekujemo. Dijadora će biti tamo, jel? Je. Nećemo potonuti, zato što je po nekakvim istraživanjima koje su rađene, Vir jedan od seizmoloških najstabilnijih otoka, ali neće potonuti, jer ovo što smo i prije razgovarali, samo je 1/3 otoka izgrađena, znači ima još tu puno mjesta i za rad i za još ljudi, zato što i ta infrastruktura koju sada gradimo, već što smo napravili, znači radimo na bazi tih nekakvih 50.000 ljudi, a to je onda već grad, a to je ono što sam i prethodno krenuo pričati, da je to nekakav izazov u upravljanju ovom općinskom upravom i komunalnim sustavom. Jer vi zimi imate otprilike 4.000 stanovnika, a ljeti 50.000. A ljeti imate 50. Znači, kako to infrastruktura podnose? Znači, jednostavno, vaš sustav mora biti organiziran kao da ćete cijelu godinu očekivati tih 50.000 ljudi. Prema tome, odlična je, odnosno dobra je ta stvar što sve komunalne poslove radu tvrtke koje su u vlasništvu, koje je osnovala općina Vir, i onda u suradnji s njima stvarno to ide jako dobro, iako u sezoni nije sve idealno, uvijek postoji nekakvi problemčići, ali se oni saniraju, jer da vam to radi netko drugi sa strane, to stvarno ne bi sličilo na ništa, jer dok vam neko dođe, dok se posaniraju neke sitnice tipa klupa je razbijena, dok bi vi sačekali da vam neko dođe, neka vanjska tvrtka ili tako dalje, to je već danas, u današnje vrijeme, na svim Facebook profilima, na svim Instagram profilima i tako dalje. A ovako, vaša tvrtka je uvijek tu, ekipa je dežurna i vikendom, u bilo kom trenu kad se nešto desi, oni mogu reagirati. Napomenut ću i domaći ljudi, jer Vir je zaposlio svoje mještane, znači ljudi nisu morali. Koliko imate visoko obrazovanih mladih ljudi koji rade recimo u tim tvrtkama koje su vezane uz općinu? Pa danas imamo sveukupno u općinskom sustavu i u komunalnom sustavu, odnosno ustanovama u vlasništvu općine Vir, imamo oko 200 zaposlenih, a visoko obrazovanih je, možemo reći, čak pola. Koji nisu morali, znači, ni u Split, ni u Zadar, ni u Rijeku bježati iz svog mjesta, nego su ostali svoji na svom. Tako, i mislim da je to jedna odlična stvar za mlade ljude. Ja sam isto jedna osoba od tih, gdje vi možete s nekakvim svojim znanjem koje ste stekli kroz vaše školovanje na fakultetu itd. dati sebe u razvoj tog mjesta, da nešto ostavite generacijama budućim, znači koje dolaze. A to je rijetkost, takva situacija, da dobijete priliku uopće da možete ono nešto što ste radili cijeli život, što ste učili, što ste studirali, tako dalje, da pokušate primijeniti u praksi, a pogotovo u mjestu gdje ste rođeni, gdje živite, gdje živi vaša obitelj, gdje planirate provesti ostatak života. Da, još bi ja spomenuo da je Vir, što se tiče i nataliteta, možda jedan od najjačih u Hrvatski što se davanja za djecu tiče, jel? Za prvo, drugo, treće, četvrto dijete, koji su to iznosi u pitanju? Pa tako je, za sada, ne znam, bili u kunama ili... A možemo, u kunama još vrijede i cijene i sve do kraja godine. Ili to je ono 12.000, 24.000, 48.000, 96.000 i 192.000. Znači, ako ćete djecu praviti, preseliti se na Vir, peto dijete, 200.000 kuna. Dobro. Imali smo takvih nekakvih isplata, ali govorim, to je također politička odluka koja već postoji dugi niz godina, koja je urodila plodom. Ja bih samo kratko dao na svom primjeru, jer volim sve što razgovaram dati kroz primjer, jer sam tako me lakše razumije publika koja nas sluša. Znači, 97. godine, kad sam ja krenuo u prvi razred, nas je bilo 7 u razredu, a današnje generacije, evo sad imamo preškolce, njih je 38. Ako se vratim i par godina unatrag,
to su otprilike generacije 30, 32, 33, 38. Evo, znači to je u manje od nekakvih 25 godina koji porast dobro upravljanje može napraviti jedan prikaz zapravo. Tako, jer mi smo praktički bili tada, znači 2000-ih, otok pri izumiranju, znači pretežito staro stanovništvo, mladi su odlazili na studije, većinom Rijeka, Zagreb, tamo su ostajali, tamo su radili svoje živote i slično, ali ukoliko imate jedan pristup tome, ukoliko stvarno znate što želite i onda ukoliko se naravno postignu svi adekvatni uvjeti, ljudi se i ti vraćaju na otok, a posebno me veseli što određeni kadrovi kojih mi nemamo na otoku dolaze iz Zadra, kod nas to su tipa inženjeri elektrotehnike, inženjeri strojarstva i slično, dolaze na otok, rade na Viru, neki već po 5-6-10 godina, znači da taj naš rad prepoznaju, jer to su ljudi sa iskustvom koji su radili 20 godina u određenim poslovima, znači da je taj put koji je zacrtan i koji smo mi sada nastavili dalje raditi, da je ispravan i na tom putu govoren. Uvijek ima nekakvih problema koji mi nastojamo rješavati, ali put je ispravan i idemo dalje. Evo, za kraj, u ljetnim mjesecima Vir je, prije smo govorili Hrvatska u malom, sad je već Europa u malom, strani gosti ima puno, grade se kuće, dolaze živjeti na sam otok Vir. Pa tako, slažem se s vama da je Vir Europa u malom, pogotovo zadnjih nekoliko godina sve više je vlasnika nekretnina stranaca. To su imućni stranci sa ovih emitivnih tržišta koji su i dan danas 105, znači turisti, znači Hrvati, Slovenci, Njemci, Mađari i Česi. Da. Znači to je nekakav prsten otprilike 800-900 km, to su autodestinacije koje naravno onda kotiraju prema Viru i to su vikendaši. Jasno. Koji borave na otoku do 5-6 mjeseci, ali svaki vikend, ukoliko je njima lijepo vrijeme, tipa za Božić, za Novu godinu, ti ljudi su na Viru, tako je. To je lijepo čuti. Vjerujem da ćemo uskoro morati ponovo razgovarati za 2 milijuna to noćenje. To će biti u kolovozu. Vrlo skoro, da. Vrlo skoro. Vrlo znači skoro. Neće biti do kraja mjeseca, nego i prije. Pa ja mislim da prije. Da. Gospodine Marino, čestitamo na ovom turističkom uspjehu, koji je već tradicija postao u Iru. Je, hvala vama i hvala na pozivu još jednom. Hvala vama što ste se odazvali našem pozivu.